Senad Subašić, kandidat Stranke demokratske akcije Tešanj za općinsko vijeće pod rednim brojem 3. Diplomirani ekonomist, suvlasnik i direktor porodične firme Zutek Jela. Član Upravnog odbora Udruženja privrednika Jela Tešanj, predsjednik Upravnog odbora Kulturno-umjetničkog društva Izudin Mulavećirović Izo Jela. Oženjen, troje djece. Evo ja bih rekao nešto i o radu organa mjesne zajednice Jela. Ono što je dobro, to je svakako odnos prema udruženjima građana. Ta saradnja i sa mjesnom zajednicom i među udruženjima građana može biti primjer kako zajedno možemo napraviti sve. Ono s čime se ne slažem je odnos organa mjesne zajednice Jela sa općinom Tešanj. Ta svađalačka politika tužakanja sa vlastitom općinom ne vodi nikuda. Ne možete se s nekim svađati, a očekivati bilo kakav dobar rezultat. Evo vratimo se opet udruženjima građana u Jela. Pogledajte šta su postigli vatrogasci. Ribari su gotovo pretplaćeni na svjetska prvenstva. Pogledajte manifestacije KUDA i njihove rezultate. Naši sportaši iz kluba borilačkih sportova Borac su se nedavno vratili sa europskog prvenstva. Pogledajte kako se ta sva udruženja međusobno pomažu. Svi imaju fantastične rezultate. Zašto? Zato što imaju dobru saradnju i sa mjesnom zajednicom i sa općinom i što međusobno sarađuju. Bio sam na godišnjim skupštinama većine udruženja građana i svi su na prvom mjestu zahvaljivali općini Tešanj. Pa kako onda ta ista općina ne valja organima mjesne zajednice? Evo vam i poruke. Samo zajedno, nikako jedni protiv drugih, možemo napraviti dobre rezultate i mi kao kandidati za općinsko vijeće i kao građani i Lašani ćemo učiniti sve da napravimo atmosferu zajedništva, bez obzira na pripadnost različitim političkim opcijama. Jedina opcija je zajedno za Jelah, za općinu Tešanj, za Bosnu i Hercegovinu. I na kraju, želim istaći da razlika između nas iz SDA i ljudi u organima mjesne zajednice Jelah nije u tome ko više voli Jelah, nego kako tu ljubav pokazati i materializovati. Naš put je put zajedništva, a ne svađe isključivosti. Gospodine Subašić, obzirom na vaš položaj poslovnog čovjeka, vi imate u svom razmišljanju posebnu težinu o ulozi načelnika općine Tešanj. Ako posmatramo općinsku administraciju kao preduzeće, to je firma koja upošljava 100 radnika, usmjerava rad 11 javnih preduzeća i raspolaže sa 10 miliona maraka godišnje. To je velika firma. Reću vam nešto iz vlastitog iskustva. Imam 12 radnika, sve sam ih birao, svi su vrijedni i odani firmi, pa opet dođem u poziciju da su narušeni međuljudski odnosi ili neki posao nije urađen kako treba. Zamislite poziciju čovjeka koji ima 100 uposlenika i sve ih je naslijedio, nijednog nije lično odobrao. Rukovoditi takvim preduzećem nije nimalo lako. Čovjek na takvom položaju mora imati snagu, mladost, energiju, mora imati obrazovanje, vještine rukovođenja i upravljanja procesima, mora dobro poznavati rad i raspodjelu rada po sektorima u administraciji. Ta osoba nas nerijetko predstavlja među najboljim privrednicima u BiH, u kantonu, u federaciji, na nivou države, pa i vani. Neka mi ostali kandidati oproste, ali sve ove osobine ima jedino kandidat SDA, gospodin Huskić. Vjerujte mi, Suad Huskić je najbolji izbor za načelnika općine. Ovom prilikom u ime nas Jelašana, kandidata za općinsko vijeće i svih kandidata sa liste SDA za vijeće, želim posebno da zahvalim mjesnom odboru SDA Ljetinića, Rosulja, Vukova i Evađija na ukazanom povjerenju da budemo i njihovi predstavnici. Trudit ćemo se da na najbolji način opravdamo njihovo povjerenje i zajedno sa Vladom Hrvićem i da ispunimo sva obećanja koja su pomenuti mjesni odbori dali svojim građanima.